Božo Spasić sa nama ovoga jutra. Hristos se rodi. Dobro jutro svima. Mariću danas rođendan. Meni je bio juče. Čekaj, ti si na Banje Veče i ja na... A čovjek zove se Božidar i niko ne veruje da ja nisam dobio ime iz razloga što sam na Badnje Veče, pa ti Božidar. Trebao sam ja Božidar. Tako, ja sam dobio ime po mom stricu koji je streljan 1941. godine kad su ga Nemci uvatili u Čačku. Bio prvi komesar policije, partizanske milicije. I onda su ga streljali i tako je bila tradicija u mojoj porodici da se po poginulim u ratu dodeljuju imena unucima. Moja sestra je po babi, moj brat po drugom stricu koji je poginuo na Koponiku i tako dalje. Ne bih došao zbog korone, jako od vas još, ali moram da priznam. Dobio sam poziv iz Australije 3 puta. Gledaju tamo i pitaju moju sestru, kaže, što ga nema Boža kod Marića, šta je da nije nešto. Neka svađa, nešto. Ne, nije drugo. Ovdje je pre neki dan da kupim turšiju na Bajlonovu pijacu. Božo, pozdravi mi Katarinu. Koju Katarinu? Kaću, kaže, moja Valjevka. Pozdrav za moje divno Valjevo. Znaš šta, ne mogu se tim ima neko čudno prezime. Onda sam rekao, Korša. Ne, on je pamte kao Katarinu Ilić iz Valjeva. Mi s Valjeva. Cvekle mi je dao zbog tebe, ali je rekao, divna je Katarina. Crveno na radost. Čekaj, šta si ti dobila? Dobila si čvarke, dobila si pihtije. Dobro, Marić i ja smo juče nakon emisije otišli do pijaca ovde usput da se opskrbimo za danas, iako smo česnicu pravili ovde u studiju. I onda smo bili kao pokretni cirkus, jer smo svi hteli cirkus. Da nam nešto daju. Da nam nešto daju, da nam pitaju, da kažu. Jer obično kada mene vide na pijaci samo, meni Katarina, pozdravi Marića. E, sada je Marić bio tu, tako da je bio i jako pozdravljamo sve naše verne, divne gledalce. Ja moram da priznam kad će se nadovežem na to, da mene kad sretnu na ulici, ja idem i na druge televizije, vi to znate, jer to je tako kako jeste. Ali me uvijek pita, kaže, gledao sam te kod Marića. Pa čekaj, majku moj, bio sam i ta... A bio i kod Sarafe. Bio si kod Irine. Pa idem kod Irine, pa idem kod ovoga Olivera. Na Fokusu sam bio i tako dalje. Sad je bilo aktivno to prisluškivanje. Evo, uhapšen je juče u Crnoj Gori Brano Mićunović, moj prijatelj, kada se ja ne odričem u teškim trenucima i ti se ga dobro znao. Da li vjeruš da će on biti pušten? On je... zadržano 72 sata. Pa ima tih privatnih nekih informacija da... Tebi se javljaju ljudi iz Crne Gore? Da, javili su se. Pa mi odmah to povežemo se sa tim ljudima. Dakle, on je izgleda po svoj prilici krenuo na Cetinje, jer je tamo trebalo se napraviti oko Badnjaka. I njegov sin je, u stvari, neko ko je tamo hteo da ide, da bukači ovamo. On je više smirivao sina. Tako, išao, smirivao sina, da kontroliše ipak situaciju. Brano je jedan od... razumnih ljudi. Jedan od poslednjih asova, znači, tog dela i milija iz bivše Jugoslavije, znači Giška, Arkan, Ljuba Zemunac i ostali. Brano je se izdigao nakon... Ne, on je i obrazovan čovek, studirao ekonomiju. Šta se kod njega dogodilo? Nakon ratova u Jugoslaviji, Brano se ipak locirao u Crnu Goru. E, to je najpametnije. Zato nije nikoga ni napadao i tako dalje. I posvetio se biznisu. Sitan, krupan biznis, šta je radio, to su njegovi poslovi. Evo, krenuo je od jedne pekare da bi bio veliki investitor, preduzetnik, preduzimač građevinski, napravio hotele. Rekao sam ti malo pa Rusi nisu hteli jedan posao da rade bez Brana Mićunovića. U centru Budve pravi Las Vegas, prva 3 sprata kazino gore. Sad ga predstavljaju kao strašilo, nije Brano takav, znaš, Brano je sasvim drugačiji, jedan obrazovan čovek, on se bavio tim poslom koji se borio, jeste, mi nemamo, ako nemamo dokaze, nemamo. Evo recimo, jedino obraćanje javnosti njegovo bilo je u vreme nekih napada. On je dao neki intervju meni i on je rekao, ja nisam šef mafije, ja sam srpska majka, ja sam humanitarni radnik koji Srbe u nevolji, koji mora da beže iz Beograda, prihvatam u Crnoj Gori, smeštam, čak spašavam im živote. Evo, ja ne mogu da nikada zaboravim scenu kad sam ovde od Arkana bio osuđen na smrt. Ko je mene u tom času mogao da spase život nego Brana Mićunović? Prema tome, mnoge ljude je pomogao, zaštitio. Brano je u to vreme bio baš jedan izuzetan as i tako dalje. ja kao služba nisam imao nijednu negativnu situaciju, jer ono, rekao sam ti, ona koja je bila strategija moja, njihov zadatak je bio, idite u inostranstvo, radite šta hoćete. Kad dođete u zemlju, vi se ponašate kao normalni građani, kao što više oni otišu u investicije i tako dalje. Međutim, krivo mi je što vidi da ga sada bespotrebno predstavljaju, vampirizuju, kako ja to volim da kažem. Kad se spomenje reč Brana Mićunović u Crnoj Gori, ovo... To je strašno. A dolazili su ljudi kod mene i pitali kad treba nešto da završe. Ja sam uvek isto što si sad rekao, idite vi dole kod Brana, Brano će vam to završiti i tako dalje. Čak je bilo, ne znam da se ispiti polože. Čekaj, ako treba ispit da se polože. Ne, on je hteo raznim ljudima da... Kaže, gospod Božo, ne mogu u Podgoricu da položim jedan ispit, ne znam šta da radim. Idi kod Brana, položit ćeš ispit. Šta je bilo? Položi ispit. Ali da li preko njega, nemam pojma. Ali jeste jedan od posljednjih. Ono što je interesantno, Brano je jedini koga ja poznajem u smislu održavao humanu vezu, recimo, sa majkom Đorđe Božovića, Giške. Sa sestrom. Pomagao. To ne može da se veruje kako je on to pomagao. Giška prebaci u Crnu Goru da se sahrani dostojanstvo. Održavao te, poštovan je bio i tako da je onako krupan, veliki i to je to. Šta ti misliš? Šta će se dešavati u Crnoj Gori? Da li će doći do destabilizacije? Da li hapšenje Brane Mićunovića znači udar na Mila Đukanovića, na njegovu detronizaciju? Bez sklanjanja Brane Mićunovića nemoguće je bio napad na Đukanovića. Jeste, on je bio veoma blizak. On je praktično porodici. On je suvladar bio. Blizak porodici, jer sećamo se... On je bio i policija i... gde je napravio jednu fantastičnu svadbu i gde su došli članovi vlade i tako dalje. Prema tome, ako je on bio prihvaćen kao takav, znači da je on imao nekih svojih zasluga i svega toga. A ovo hapšenje je jako interesantno. To obično, verovatno, radi sad neki novi državni aparat. Ti vidiš neki... Vidim nešto... Recimo da ovaj Dritan Abazović, on je mnogo više nego 4 poslanika. On je praktično... Iza njega stoji neka velika međunarodna sila. Ne znam da li stoji, to ćemo vjerojatno jednog dana ustanoviti ko stoji, ali ili je on previše eksponiran, znaš, pa to je to. Ipak ja mislim da neko u Crnoj Gori sada vuče ispod žita, ne vidi se, mi ga ne vidimo. A postoji neka duboka država, koju mi ne znamo. Pusti ti ovo što se pojavljuje, Krivokapić i ovo, to su priče za malu decu. Dobro je rekao, mislim, i Medojević i Mandić i oni... Možda i neke tvoje kolege iza ovoga. Pa kako da ne, oni su vazda bili uključeni u sve to. Evo kako to izgledalo u prošlosti, znam da ti voliš te sitnice i detalje. Sad smo mi imali jednog saradnika Crnogorca, tamo negdje u Dizeldofu među četnicima. I dođe on u Beograd, ja imao jedan službeni stan, mislim da je bio tu u Balkanskoj, 6 operativaca iz Crne Gore dođe da čujemo šta rade četnici, znaš koliko mi je bilo baš briga. I mi samo sedimo, a ovaj se raspištoljelo, on je sad Bog i tako dalje. I on ovako kaže, je li Mićune ili kako nekome reče i meni, je li Božo, uhapsite li vi onog što sam ja rekao prošli put da bukači protiv zemlje? Sad on već traži rezultate. Dakle, 6 operativaca je slušalo te njegove gluposti. Ja kad sam došao u kancelariju nisam znao šta da napišem, ali to je ovo što kažeš ti, služba je tamo institucija posebne vrste i ja pretpostavljam da siguran se vidjet će što možda se ne... Ima ta mračna sila neka koja radi u Crnoj Gori. U tim tajnim službama nekad bio šef tvoj kolega Ratko Mićunović, a da je on posle završio kod Brane da mu nadgleda kazina. Pa nije to ništa... To je normalno. Ti si imao ovde vrhunske asove iz srpske policije koji su obezbeđivali ljude iz kriminalnog podzemlja ili iz podzemlja. Vrhunske asove moje bivše kolege. Šta radiš ovo? 2 kolega mojih su, znaš šta su radili? Oni su obezbeđivali Panića, onog predsjednika vlade, ono iz Amerike. Božo, jel čujete nešto pišti? Pišti, pečena? Ja mislim da jeste, moram da idem da proverim. A idemo na reklamu. Vidimo se uskoro ponovo. Pišti mi tamo, moram da proverim da li ne govorim. Ali vidjet ćemo i ovu drugu učesnicu posle reklama. Pa da, nadam se, ako je gotova, sad ću proverim. Zove me, Božo. Svako dobro. Ništa, sve vama najbolje u ovoj godini, pa se vidimo opet. Evo, vidimo se ove godine, biće priča. Evo, samo jedna stvar, idi dok ti odeš da mu kažem. Vidi ti ovo u Americi. Jeste vidio kako se ponašaju reporteri CNN-a? Rulja, masa. Ja se im učinim da će Biden juče da naredi se bombarduje Bela kuća ili je tamo Trump. I to ne bi bilo čudno. Ali pretio je hapšenjem. Pretio mi sad i dan danas. Ko zna šta će biti, ali... Evo, pratimo sve, pa ću te moći znači. Mi se vidimo. Idemo na EPP, pa se vraćamo da vidimo što sam ja ovdje napravila. Deluje ovo poprilično dobro, ovo je ova druga, što bi se reklo, ova kućna. Ipak neka malo još dobije boju. Ne, ovo je ona bela, ovo je sa belancetom, Mariću.